U današnjoj emisiji, moje drage gledateljice, govorit ću vam o 7 najgorih namirnica koje vas potajno debljaju, specijalno nakon 40. godine, a da toga uopće niste svjesni. I kada budete saznali o ovim namirnicama, moći ćete pravomirno utjecati na to da od njih ne uzimate pa da imate normalnu tjelesnu težinu. Na kraju emisije ću vam dati kako ja radim u mojim pacijentima, jedan super jednostavni protokol koji pomaže mojim pacijentima da u roku 3 mjeseca smršave čak od 4 do 12 kg na potpuno prirodan i siguran način. To ću vam dati na kraju emisije. Postoji jedna rečenica koju čujem gotovo svakodnevno u radu sa ženama nakon 40. godine života. Jedem isto kao prije, ali se debljam. I to nije izgovor, to je realnost. Tijelo žene nakon 40. nije više isto kao što je bilo sa 20 ili 30. I ne zato što ste stari, nego zato što se mijenja unutarnja biokemija, hormonalni sustav, osjetljivost na inzulin, način na koji tijelo energiju skladišti i troši. I sve se to mijenja tiho, postupno, ali neumoljivo. I najveća je greška vjerovati da će iste namirnice imati isti učinak na vas cijeli život. Normalno da neće. I hrana koja je nekad bila neutralna ili čak zdrava, nakon 50. ili 40. godine postaje okidač za nakupljanje masnog tkiva. Ajde, molim vas, moji dragi gledateljice, prije nego što počnemo sa emisijom, dolje ispod video zapisa komentirajte koliko ste vi puta u životu pokušali smršaviti nakon 40-50 godina, a nikada niste uspjeli. Jedan od glavnih razloga biti će upravo ona unutarnja biokemija, jer recimo ja sam skoro 50 godina i ja danas puno teže mršavim i održavam normalnu tjelesnu težinu nego sa 30 i 20. I to je potpunosti jasno. Prva namirnica koju ćemo govoriti je šećer, koji ne izgleda kao šećer, ali se u tijelu tako ponaša. I kada neko spomene šećer, većina žena pomisli na kolače, torte i slatkiše. I često s ponosom kažu ne jedem slatko. Problem je što tijelo ne razmišlja u kategorijama slatko i slano. I tijelo gleda kao jedno jedino pitanje: koliko brzo troši nešto diže šećer u krvi. I nakon 40. godine osjetljivost na inzulin se prirodno smanjuje. To znači čak ono što je tijelo prije bilo lako pospremilo i ukinulo, sada završava kao višak energije i višak energije se priprema u masti. I tu govorimo o hrpa tih namirnica koje vi ne smatrate da su slatke jer nemaju u sebi šećera, međutim postoji 1000 namirnica koje vi pojedete, u tijelu se ponašaju kao šećer. Jer prevedeno znači jako puno dižu razinu šećera u krvi. Čim je vama šećer u krvi visok, vi ćete se super brzo debljati iako ne jedete slatke namirnice. Recimo voćni sok iz tetrapaka, pa čak i onaj 100% voćni, u tijelu se ponaša vrlo slično običnom šećeru. Smuti koji sadrži bananu, jabuku, malo meda ili jogurt zvuči zdravo, za tijelo je često šećerna bomba bez vlakana. Ledeni čajevi, aromatizirane vode, kave za van s mlijekom ili sirupima, energetska pića, sve to ulazi u organizam neprimjetno, ali inzulin to vrlo jasno registrira. Kod žena nakon 40. takvi šećerni udar imaju dvostruki učinak. Prvo potiču skladištenje masti, a zatim blokiraju njegovo trošenje. I zato žene kažu da ništa ne jedu, a trbuh se miče, a tijelo vam ne laže. Samo reagira na signale koje dobiva. Jer imate jako puno namirnica koje su katastrofa za vaše tijelo. Ako ćete išta za današnju emisiju zapamtiti, vi ne mršavite zato što kontinuirano u 24 sata podižete razinu inzulina u krvi. Dok je god inzulin krvi visok, a to nije samo, drage moje gledateljice, radi slatkih namirnica, nego 1000 drugih namirnica koje se smatraju visoko prerađenom hranom koju svakodnevno jedemo, nikada u životu nećemo smršaviti. A specijalno će biti teško nakon 40. godine života. Dalje ćemo govoriti o bijelom brašnu koji je tihi saboter metabolizma. I drugi veliki problem je, gotovo uvijek ide ruku pod ruku sa šećerom, je bijelo brašno. I ovdje opet dolazimo do paradoksa. Jer to nije hrana koja izgleda opasno. Jer svi jedu kruh, peciva, kifle, sendviče, tjestenine, pice, burek, lisnata tijesta, palančinke, kekse. I to su namirnice koje su generacijama dio svakodnevice.
I problem nije u jednome obroku, problem je u svakodnevici. I bijelo brašno je refinirano do te mjere da u tijelu gotovo trenutno se pretvara u glukozu. I nakon 50. taj proces traje još kraće, a posljedice traju još dulje. Šećer u krvi raste, inzulin se luči, a tijelo dobiva jasnu poruku skladišti mast. I žene tada često primijete jutarnju nadutost, osjećaj težine u trbuhu, tromost i umor nakon obroka. I opet pomisle to je normalno godinama, a zapravo apsolutno nije. Ovo znači, moji dragi gledatelji, jedan od najčešćih namirnica modernog čovjeka su prerađevine na bazi bijeloga brašna. Ako ne znate šta su prerađevine od bijeloga brašna, onda samo pogledajte u prvu pekaru i tamo vam je 99,9% namirnica koje jedete sa bijelim brašnom, a onda imate nezdravih masnoća, šećera i ostalih katastrofa. Međutim, mi to smatramo da je to nekakav normalan, jednostavan, lak obrok. Ja odem u pekaru, ja odem u trgovinu, kupim pecivo, kupim burek, kupim ne znam šta god i odjednom nakon 40. godine ja se rapidno počnem debljati. Jer upravo na ovaj brašno i na ovaj šećer i na ove namirnice koje dižu jako visoku razinu šećera u krvi, vi ste sa 20 jako jednostavno reagirali, niste se debljali, a sad se jako puno debljate. Ajmo govoriti pod navodnicima zdravim namirnicama koje postaju problem kada se jedu svaki dan. Jedan od najvećih znamki moderne prehrane jest uvjerenje da su određene namirnice zdrave bez ograničenja. Granola, žitne pahuljice, voćni jogurti, proteinske pločice, fit proizvodi, light verzije hrane, sve to često ima zajednički nazivnik. Kombinacija šećera, brzih ugljikohidrata i industrijskih dodataka. Žena pojede zdjelicu pahuljica ujutro jer misli da je napravila dobar izbor, a par sata kasnije javlja se glad, pad energije i potrebe za još hrane. I to nije slabost karaktera, to je biokemija, jer kod žena nakon 40. godine tijelo sve te proizvode čita kao signal za skladištenje, a ne gorivo za pokretanje. I zato se vrlo često debljate i događa se u krug, iako imate isti doručak, istu večeru, isti ručak. I sve je super zdravo jer su vama u dućanima zdrave hrane, u standardnim dućanima napisali na namirnicu fit, odmah super zdravo, je tako moji dragi gledatelji, sa malo masnoće, izvanredno za dijete. Ili recimo sa malo masnoće, fit, proteini i mi svi prodajemo, zapravo gutamo sve te silne anormalne laži, jer nikome, moji dragi gledatelji, ne odgovara da budete fit i zdravi, a svima odgovara da ste bolesni, prekomjerno imate tjelesnu težinu, a to je danas jako veliki broj osoba. Ja ću vam samo još reći informaciju da preko 50. godine danas 70% žena ima prekomjernu tjelesnu težinu, vjerojatno za jedno 10 godina će svaka žena nakon 50. godine imati prekomjernu tjelesnu težinu. A ovo su glavni uzorci. Idemo dalje vam nešto pričati. Biti će alkohol navečer, koji tihni kočničar mršavljenja. O ovome se rijetko govori iskreno. Čaša vina navečer mnogima nije luksuz, nego ritual opuštanja. Međutim, nakon 50. jetra drugačije reagira na alkohol. Alkohol se u tijelu uvijek obrađuje sa prioritetom. Dok je prisutan u krvi, tijelo prestaje sagorijevati mast i sve ostalo ide na čekanje. Ako se to događa povremeno, posljedice su male. Ako se događa redovito, proces mršavljenja postaje nemoguć. I posebno je problem što se alkohol često kombinira sa malim zalogajima, sirom, krekerima, narescima i koje zajedno sa alkoholom čine savršenu kombinaciju skladištenja masnoće u području trbuha. Moji dragi gledatelji, alkohol ne postoji, skoro da ne postoji gore namirnica, govorit ćemo o napitku za vaše tijelo. I mala količina alkohola koji rekreativno uzimate blokira mršavljenje. Jer vi čim popijete taj tekući šećer, on vama sa 0 na 100% skoči šećer u krvi. I ako ćete, rekao sam, išta zapamtiti, dok je god šećer, to znači inzulin visok, vaše tijelo ne može izvlačiti masne naslage. Ne ide. Jer tijelo se prvo hrani od onog šećera. I što više puta dnevno jedete, što jedete ovu hranu, kao što sam danas napomenuo, nikada u životu nećete smršaviti, posebno nakon 50. godine života. I zašto nakon 50. više ne vrijede ista pravila? Ono što je ključno razumjeti jest da nakon 50. ne vrijede više pravila manje jedi, više se kreći. Vrijede pravila pametnije biraj.
jer tijelo u ovom razdoblju života traži stabilnost šećera u krvi, manji broj obroka sa većom nutritivnom vrijednošću i manje inzulinskih skokova i manje industrijske hrane. I svaka namirnica više nije samo kalorija, ona je signal za oporavak ili skladištenje. I zato žene koje pokušavaju sve po starom često završavaju frustrirane i uvijek je problem da nije u njima, ali zapravo problem je sve u vama i vašim pogrešnim informacijama. I zato imate prekomjernu tjelesnu težinu sa 40, 50, 60 godina, jer kontinuirano hranite tijelo sa nečim što vam podiže razinu šećera u krvi, a to je praktično 95% moderne svakodnevne prehrane. I morate biti sigurni da vi kada pojedete lošu namirnicu, da vama šećer u krvi ostaje u krvotoku minimalno povećan 16 sati. 16 sati povećane razine šećera u krvi znači 0% mršavljenja. Još jedna stvar, moji dragi gledatelji. Ja ću vam reći jednu moju tajnu kako vam ja radim sa mojim pacijentima kojima praktično 100% garantira, ne će 100%, 99% garantira da će osoba nakon 40. i 50. godine smršaviti minimalno 4 do 12 kg samo u 3 mjeseca. Šta su moji pacijenti radili? Ja vam to s pacijentima kada radimo to skoro zadnjih 20 godina. Davno sam shvatio da je daleko najbitniji dio zašto ćete mršaviti je prehrana. Što jedete i pravilne dijete. I kada govorimo o vježbanju, vježbanje je izvanredno, ali ovo jako dobro zapamtite. Mršavljenje ili debljenje će 95% biti vezano uz hranu, 5% za vježbanje. Što znači možete vježbati 5 sati dnevno i ako pojedete lošu namirnicu nikada nećete smršaviti. Ono što vama treba je da počnete prakticirati nešto što se naziva isprekidani post. Ja sam prije 3 do 4 godine napisao jednu knjigu koja se naziva Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti. Moji pacijenti kada dođu od ovoga nema jednostavnije. Prvo dobiju ovu moju knjigu u mojoj ordinaciji i onda im lijepo, krasno objasnim da u ovoj knjizi na nekakvih 200 stranica piše točno kako se prakticira isprekidani post. Isprekidani post je najzdraviji režim prehrane na svijetu koji mojim pacijentima pomaže i meni pomaže održavati normalnu tjelesnu težinu desetljećima. Ona znači da jedete 2 obroka dnevno i da minimalno 16 sati postite od hrane. Ja vam tu neću puno pisati, govoriti, ali to se naravno nalazi u mojim knjigama. I ja mojim pacijentima prvo dam knjigu i kažem evo vam knjiga i naučite što je isprekidani post. I osoba koji 100% prakticira isprekidani post u 3 mjeseca, praktično 99% su šanse da će smršaviti od 4 do 12 kg. Međutim, da mi to napravimo još super zdravije, super jednostavnije, mi u naše tijelo moramo unijeti sve najbitnije minerale i vitamine koji nama potiču prirodno i sigurno mršavljenje, koji prirodno smanjuju razinu inzulina puno prije. Jer vama kada se inzulin smanji puno prije, vi ćete puno prije ući u tijelo za gubljenje masnoća. I najčešće moji pacijenti jedu minimalno 2 obroka dnevno ili maksimalno 2 obroka dnevno, 16 sati poste od hrane i jedu 2 obroka u sljedećih 8 sati. Da to prevedeno znači, recimo, uvijek se preskače doručak, jede se prvi obrok ručak recimo oko 12 i drugi obrok ćete recimo jesti maksimalno oko 6 navečer. Još bolje bi bilo kad bi to bilo prije i onaj drugi obrok mora biti puno manji, a recimo onaj obrok koji je za ručak on bude puno obiljniji. Koje hranu smijete jesti, koje ne smijete jesti, moji pacijenti dobivaju u mojoj knjizi jer ovdje je detaljno opisano koje namirnice smiju i ne smiju jesti. Onda fokusiraju svoju prehranu prema isprekidanom postu, jedu namirnice koje trebaju, izbjegavaju koje su loše i povrh svega počinju uzimati vrhunski dodatak prehrani koji ima sve minerale, sve vitamine u svom svakodnevnom sastavu. Ja mojim pacijentima uvijek preporučujem nešto što se naziva Power Cocktail, optimalni set, ovaj dodatak prehrani koji služi mojim pacijentima. Čekajte da pokušam otvoriti. To se dobije u jednoj ovakvoj kutiji i moji pacijenti kad dođu u moju praksu dobiju za 3 mjeseca ovaj optimalni set. Ova mala vrećica, u njoj imate sve minerale, sve vitamine za jedan dan. U 100% čisto organskim formama kada ne jedete zdrave namirnice. I onda šta rade moji pacijenti? Prakticiraju isprekidani post, znaju što smiju, što ne smiju jesti i svaki dan kroz 3 mjeseca uzimaju ove vrećice koje se mute u vodi i dobijete jedan napitak. Popijete jedan napitak ujutro, popijete jedan napitak navečer, imate sve minerale, sve vitamine koje vama potiču prirodno, sigurno mršavljenje i prirodno smanjuju razinu inzulina u krvi. I kada još na to sve dodate
Vježbanje, recimo 3 do 4 puta tjedno, situacija je zagarantirana, ja vam to gledam u mojoj praksi skoro 20 godina. Ako ste išta zapamtili, isprekidani post i kupite sami po sebi, ako znate negdje, vrhunske multivitamine koji imaju sve minerale, sve vitamine za prirodno mršavljenje, ćete biti na izvanrednoj situaciji. Moji dragi gledatelji, prije nego što odete, htio bih vam preporučiti moj jedan drugi video zapis, bit će ovdje, biti će vezano još za puno informacija vezano za prirodno i sigurno mršavljenje, o mineralima i vitaminima, to sam govorio u drugim emisijama, da znate što vama treba u vašemu tijelu, da jednom zauvijek prirodno i sigurno mršavite. Moji dragi gledatelji, Bog vas blagoslovio i Bog blagoslovio vašu obitelj, vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav!